Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje dnevnik Osječke televizije, evo naših najava. Obilježava se blagdan svih svetih u sjećanje na kanonizirane svece Rimokatoličke crkve, ali i druge pokojne koji su za života postigli kršćanske ideale. Građani u velikom broju pohode groblje u svim sredinama i službena izaslanstva polažu vijence povodom blagdana, tako i u Belišću. Klimatske promjene zadaju glavobolje i hrvatskim pčelarima, slabe zime donose bolesti u pčelinjake, a prijetnja su i pesticidi susjeva. Katolički vjernici i danas obilježavaju blagdan svih svetih. Dan je to kada se prisjećamo svih kanoniziranih svetaca Rimokatoličke crkve, kao i onih koji nisu proglašeni svetima, ali su svojim životom ostvarili ideal kršćanskog života. Svatko ponaosob također se danas sjeća svojih najmilijih obilazeći posljednja počivališta koja se ukrašavaju cvijećem, svijećama i lampionima. Užurbano, svečano i dostojanstveno bilo je danas i na Osječkom centralnom groblju. Sjećanja i osjećaj koje nezaustavljivo naviru uz cvijeće, svijeće i molitvu za najmilije koji više nisu s nama. Blagdan svih svetih prilika je sjetiti se najbliskijih nam i dragih ljudi koji više nema na ovome svijetu. Danas ste vjerojatno i obišli svoje najmilije. Pa jesmo, da, i roditelje, što i muža, i eto, sjećanje to ono na sve, i lijepo i ružno i sve. Pa, ne znam kako bih vam to opisao, tužno. Tužno, eto, sjetite se, bar ja mislim, najljepše stvari u životu. Čovjek pamti ljude po dijelima, po životu koje ostavio iza sebe, tako da vratim se, jednostavno život vratim unazad. Pa kako se osjećam, dobro? Da mogu da dođem, da obiđem svoje najmilije i eto, danas je samo što je hladno, pa nije baš. Ali evo, sjećamo se njih, sviju koji su otišli na onaj svijet i nadamo se našem odlasku tamo. Kolone građana, doslovce svih generacija, slivali su se na Osječko centralno groblje. S cvijećem i lampionima u rukama, te jedinstvenom, produhovljenom misli na svoje najmilije koji na njemu počivaju. Svi posjetitelji groblja došli su se pomoliti za duše svojih predaka, članova obitelji, supružnika, prijatelja i drugih dragih im ljudi. Pa sjećanje, ne mogu, moji su udaljeni, sahranjeni, pa sam tu kod križa za sve poginule branitelje, za moje kojima ne mogu otići, za nestale. Obišli smo svoje pokojne, obavili smo svoju dužnost i svoju obavezu. I tugu i sve. Otac je ovdje već dugo, teta je ovdje i tako neki prijatelji. Svake godine dođemo na Svi svete ovdje da posjetimo svoje mrtve. A kak se ne bi sjećala svojih mrtvih. I žalosno što ne mogu svakom otići. Šta da vam drugo kažem, ništa. Nakon današnjeg blagdana svih svetih, sutra, 2. studenog, je dušni dan posvećen sjećanju isključivo na nama bliske preminule. Toga dana vjernici mole za duše svojih pokojnika, za njih paleći svijeće na grobovima te prisustvujući svetim misama. Povodom blagdana svih svetih, prigodno prisjećanje na sve pokojne te zaslužne pojedince ili sugrađane kao i poginule u Domovinskom ratu, upriličeno je polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća kod dvaju križeva na groblju u Belišću. Pokojnici žive i u našim sjećanjima, zato je važno čuvati svaki spomen na njih, poručeno je. Uz pratnju gradskog puhačkog orkestra, nekoliko izaslanstava predvođenih predstavnicima gradske uprave položilo vijence i zapalilo svijeće podno središnjega križa na groblju u Belišću. Na blagdan svih svetih i dušni dan koji nam je sutra, prisjećamo se naših najmilijih članova naših obitelji i onih neznatnih koji više nisu s nama, koji su sad gore na nebu. Dakako, prisjećamo se i naših branitelja koji su dali svoje živote da bi mi danas bili slobodni. Poseban spomen iskazan je poginulima u Domovinskom ratu. Vijenci i svijeće iza njih, ali podno križa podignutog u sjećanje na desetke onih koji su svojom žrtvom zadužili sve. Možemo ih brojiti na desetke. Većina njih bila je u postrojbama 107. Valpovačke brigada koja je pokrivala ne samo naše područje nego i nešto šire, ali bilo je dakako branitelja i u drugim postrojbama koje su sudjelovali u Domovinskom ratu diljem ratišta Lijepe naše.
U Belišću svake godine Blagdan svih svetih obilježavaju dvostrukim polaganjem vijenaca na svojem groblju, o kojemu vode posebnu pozornost i kao posljednjem počivalištu, ali i kao mjestu na kojemu se nalazi najstarija sakralna građevina ovoga grada. Kapelica Male Gospe, evo, koja se nalazi na našem belišćanskom groblju, ujedno je i najstariji sakralni objekat na području Belišća. Naime, s kraja 19. stoljeća izgradili su ju ondašnja židovska obitelj Gutman, koji su evo i osnivači našega grada, ali budući da je bilo mnogobrojno, znači katoličko kršćansko stanovništvo na našem području, evo, oni su njima onda podigli ovu kapelicu kako bi mogli održavati kako misle, tako i obilježavati svoje kršćanske blagdane. Kao što se i kaže da se neka sredina može upoznati u pohodu njezinu groblju, tako i na Belišćanskom groblju uz spomenike i epitafe i posebne građevine pričaju dakle o prošlosti ovoga mjesta. Povodom blagdana svih svetih sva su groblja danas dakle bila odredišta velikoga broja građana. Ostajemo u Belišću gdje su grobove pokojnika, predaka ili sugrađana pohodili pojedinci i obitelji. Na gradsko groblje cijeloga se tjedna dolazilo obaviti pripreme kako bi današnji dan, ali sutrašnji dušni dan, protekli dostojanstveno. U zraku danas posvuda isto nastojanje, sačuvati sjećanje na pokojne predake i pokazati i činom pohoda grobova naklonost i zahvalu. Ako se radi o roditelju, time više. Ako sam nešto postigao, to sam prije svega zahvaljujući mami i pokojnom ocu. Često mislim na njih. U mislima na pokojnike i Belišćansko su groblje pohodili građani svih naraštaja. Stariji su od uvijek bili ti koji su svojim primjerom na mlade prenosili univerzalnu poruku pijeteta, ali i vjersku da smrt nije kraj. Pa došla sam ovo od supruga roditelja i baku i njegovu rodbinu. Ja sam inače iz Osijeka, ali eto, njegovu rodbinu to obilazimo. Ja sam prošli tjedan bila u Osijeku kod svojih i eto, to je malo da obiđemo, da zapalimo lampione i eto da obilježimo taj dan. Pokojnog muža imam koji je umro i imam nećaku koja je umrla, mlada 49. Sve su mi sestre umrle i evo tako imam i Šogoricu i prijatelje. Brat i tu mi je tata i baka i deda. Moje mame, moje bake, moja tri brata, moje ujake. Pa skoro cele familije što imamo. Uvijek se sjećamo, ali evo danas je taj posebni dan, pa eto, trudimo se ono da obilježimo ga na nekakvi pristojan način i da se sjetimo. Svaki grob ima svoju priču, a ona je priča i nekoga od potomaka. Najteže je obrnutom slučaju kada su potomci otišli prvi i odnijeli sa sobom svaku utjehu. Vi ste izgubili koga? Sina i unuka. Teško, jako. Ne može se podnijeti. Svoje kćeri pokojne. Kćerka mi je umrla prije 2 godine. Pomisao na smrt bez vjere donosi preveliku tjeskobu, poručuju ljudi koje smo danas susreli. Mnogi od njih i sutra će pohoditi groblja povodom dušnoga dana, odnosno spomendana svih vjernih mrtvih. U nastavku o drugim temama. Klimatske promjene zadnjih godina zadaju glavobolje hrvatskim pčelarima. Slabe zime donose bolesti u pčelinjake, a pčelari se sve teže nose i s bolestima koje prijete pčelama sa usjeva punih pesticida. Hrvatska proizvodnja meda trpi dodatni udar zbog uvoza meda znatno slabije kvalitete, ali i niže cijene koja je za sada kupcima glavni motiv pri kupnji. Klimatske promjene pčelarima postavljaju stalno nove izazove. Prijašnjih godina snažne zime su značile i duže razdoblje mirovanja pčelinjih zajednica, no sada su one duže budne, što znači i duži period unutar kojeg se mogu razviti bolesti. A onda nastaje problem, jer je sve manje sredstava kojima se pčelari smiju boriti protiv bolesti. Sve će biti veći problem u poljoprivredi, zato što se oko 80% biljaka direktno oplođava sa preko pčela. Recimo, ove godine ste vidjeli jer su tretirali komarce i nije bilo ovoga paradajza. Nije se paradajz odmetao, a paradajz u stvari oplodi bumbar. Od 156 košnica koliko je imao početkom godine, Miloradu je ostalo tek 92. Gubici na onoj prostoru, u novom prostoru na Pajzošu gdje sam ja drugu godinu su preveliki. Moram priznati i kod drugi su veliki gubici, samo lažu debelo. Kad sam išao ove godine kod pčela, našao sam samo na 4 lokacije pčele do Pajzoša. Pajzoš vam je između Šarengrada i Babske.
samo na 4 mjesta pčele, a ranijih godina na svakoj tabli suncokreta, na svakom jutru suncokreta bile su pčele. Dodatni problem pčelarima je nemogućnost ispaše, jer ovise o suradnji s poljoprivrednicima kod kojih često ne nailaze na otvorena vrata. Kada dođete na njivu pa pitate proizvođača, poljoprivrednog proizvođača, može li staviti pčele, to kao da si mu zube vadio. I toliko prave probleme, a direktno ovise o tom. Recimo, za suncokret i uljene u repicu već se zna preko 30% ako je pčela na teritoriji njive, preko 30% su veći prinosi nego kad nema pčele. Ostaje nejasno zbog čega dio poljoprivrednika ima takav pristup, jer im proizvodnja izravno ovisi o suradnji. On mene zove telefonom da dođem sa pčelama na njegovu njivu i onda mi pokaže, molim vas, uzmite kosu i pokosite, uđite unutra. Neće da me ostavi na putu ili negdje. Da uđem unutra, kaže, jel ja direktno ovisim o tim pčelama. On razuman čovjek, ali ove druge mi sam ne mogu da razumijem šta je to, kako je to ponašanje tih ljudi. Inače, u Hrvatskoj se proizvede nešto manje od 8000 tona meda, čime su u potpunosti zadovoljene hrvatske potrebe, a preostaje još oko 1500 tona meda za izvoz. No hrvatska proizvodnja meda trpi dodatni udar i zbog uvoza meda znatno slabije kvalitete, no i znatno niže cijene, koja je za sada kupcima glavni motiv pri kupnji. Ovoga tjedna na Zelenom četvrtku pojavila se mnogima nepoznata povrtnica, sunčev gomolj. Marica Završki već 10 godina uzgaja čičoke, a ta namirnica popularna je među dijabetičarima, a dobra je za probavu, imunitet i osteoporozu. Na osječkoj tržnici posjetitelji su mogli isprobati juhu, ali i namaz od čičoke. Iako se naziva sunčev gomolj, svjetlost dana on vidi tek sredinom jeseni, kada sunca ipak nema. No on je svu vrelinu i sjaj sunca popio pod zemljom, a danas je popularno nazvana čičoka predstavljena na Zelenom četvrtku u obliku tople juhe i zdravog namaza, što se ljudima čini nam se uvelike svidjelo u ovom hladnom razdoblju. Dobro je to, dobro, super je. Jeste probali prije ovu čičoku? Nisam, to prvi puta sam se nazvao. Je li bolje namaz ili juha? Namaz i juha, dobro. Kako vam se čini evo ta juhica od čičoke? Jako dobra, pogotovo za ovo jutro, hladno, da se ugrijem. Jeste već probali to ranije mi? Ovu juhu nisam, prvi puta sada je. Odlično je. Kako vam se čini ta juha? Kako mislite, dobra? Dobra je, prava stvar. Odlično je prava stvar. Baranjsku eko čičoku uzgaja Marica Završki i to dugih 10 godina. Ona je u biti invazivna vrsta kao hren, ona se sama širi. Jedan put kad je posadite, ona non stop raste. Svaki put kad izvadimo, uvijek ostane neki komadić i u biti ona izlazi van. Naraste oko 2 metra visoko, ima žuti cvijet koji je jako lijep. Kad cvijet prođe, znači ona je spremna za daljnju konzumaciju. Ljekovita je to namirnica s kojom ljudi do kraja još nisu upoznati, a dobra je za reguliranje probave, povećavanje imuniteta te usporava starenje organizma. Ona je jako dobra za šećeraše, skida šećer, za krvni tlak, jedina biljka koja ima prebiotik. Znači, ona je jako kvalitetna biljka, ali sve više i više se ljudi upoznavaju s njom, koriste, jako je ukusna. Zapravo kao mene podsjeća na sredinu od kupusa je onako na neki neutralan okus. Može se upotrebljavati u razna variva, može se krem juhe raditi od nje. Ono što je jako bitno i što mnogi ne znaju, ona pomaže apsorpciju dva itekako važna minerala, to su kalcij i magnezij, koji su presudni za zdravlje kostiju, kože, mozga, mišića, a samim tim je čičoka i jako učinkovita zaštita kod osteoporoze. Iako izgledom neugledna, ova povrtnica u kulinarstvu i zdravlju prava je zvijezda, pa se možda ove jeseni i zime ipak nađe na vašim tanjurima. Vrijeme. Hladno jutro, podnošljiv dan, mogla bi u najkraćem glasiti prognoza za sutra. Prognosičari najavljuju promjenjivo oblačnu, ali topliju subotu. Ujutru unutrašnjosti uz mjesimičnu maglu, jutarnja temperatura u Slavoniji 5, a dnevna nešto više od današnje kretat će se do 15 stupnjeva Celzijevih. U Dnevniku toliko, poštovani. Pozivamo vas i u nastavku s program Osječke televizije. Doviđenja.